Poštovani gledatelji OTV-a, želimo vam dobar dan i dobrodošli u panoramu Zagrebačke županije, posljednju prije godišnjih odmora. Ostanite s nama i pogledajte što vas očekuje. Vi gledate panoramu Zagrebačke županije iz općine Rugvica. Načelnici općina Rugvica i Gornji Vakuf Uskoplje iz Bosne i Hercegovine Mato Čičak i Seja Čaušević potpisali su u Rugvici povelju o prijateljstvu i suradnji. Zadovoljni potpisanom poveljom ističu da se otvara niz mogućnosti suradnje na području gospodarstva, kulture i sporta, a posebno u zajedničkim projektima prema Europskoj uniji. Pa ja se nadam jedno lijepo i dugo prijateljstvo i suradnja na raznim poljima, kulturnim, sportskim, svim društvenim, ali ono što je najbitnije, očekujemo suradnju i preko europskih fondova. To je ono što nas je u biti i spojilo. Evo, nadamo se brzoj posjeti našoj prijateljskoj općini u Bosni i Hercegovini. Evo, sad trebamo sjesti zajedno i razraditi ideje, vidjeti gdje možemo najbolje i najkvalitetnije prijaviti neki predpristupni fond u Europskoj uniji. Nadamo se da ćemo biti uspješni i da ćemo naći nekakve zajedničke ciljeve. Moramo naći još jednog partnera u Crnoj Gori kako bi ta prekogranična suradnja bila kompletna. Drago mi je zbog naših prijatelja i stvarno se nadamo da će ova biti jedna lijepa i duga suradnja. Pa ispred općine Gornji Vakuf Uskoplje danas mi je izuzetna čast i zadovoljstvo što smo mogli potpisati ovaj sporazum o partnerstvu sa općinom Rugvica i nadamo se da ćemo u budućnosti imati plodonosnu suradnju kako na privrednom, tako i na društvenom segmentu i ono što je najbitnije, mi smo u ovaj projekat ušli motivacijom, znači za prekograničnu saradnju i predpristupne fondove Europske unije, gdje je općina Rugvica zajedno sa nama i još jednom općinom partnerom kojim ćemo u narednom periodu naći u Crnoj Gori. Želimo da obezbijedimo dobre projekte na zadovoljstvo svih građana te tri lokalne zajednice. Prije potpisivanja povelje sudionike svečanosti pozdravili su predsjednici općinskih vijeća Nenad Jakšić iz Rugvice i Goran Batinić iz Gornjeg Vakufa, a načelnici su predstavili svoje općine. Da u toj općini izvire i rijeka Vrbas koja se ulijeva u rijeku Savu, da smo mi smješteni između dvije velike planine Vranice i planine Raduše, gdje imamo često goste iz ovdje Zagreba koje planinare na tim našim lijepim planinama, da smo u privrednom smislu imamo metalnu, drvno-prerađivačku, tekstilnu, rudarsku, kožarsku industriju i da je uglavnom sve to 100% orijentisano za izvoz. Evo, mogu reći da smo mi dosta tih velikih projekata odradili. Evo, sad se spremamo za dva isto tako velika projekta. Jedan je sportski centar i stadion ovdje u općini Rugvica za koju ćemo uskoro idući četvrtak kupiti zemlju, a drugi je proširenje dječjeg vrtića koji smo tek napravili i otvorili ove godine u prvom mjesecu. Dosta je to sve izazovno, ali evo, mi smo jedna dobra, uspješna općina, možda i najuspješnija u Republici Hrvatskoj po niz parametara, tako da nadamo se da će ta suradnja biti dobra. Nakon potpisane povelje izaslanstvo gostiju u pratnji domaćina obišlo je pročistač u Oborovskim Novakima, dječji vrtić Medvjedići i poduzetničku zonu, te trgovački centar u kojem se nalaze IKEA i Outlet Croatia. Početkom ljeta Županijska uprava za ceste Zagrebačke županije obnovila je oko 2 km prometnica u općini Rugvica. Zahvalio bi se Županijskoj upravi za ceste i Zagrebačkoj županiji na intervenciji na našoj cesti od Rugvice do Prevlake. Dosta dionica koje su bile u kritičnom stanju su popravljene. Jedan dionica po kojoj je išla kanalizacija isto tako obnovljen. Sad je puno ljepše putovati od kružnog toka do Prevlake, do Oborova i evo, mogu reći da je ovo sad puno bolja dionica od one koja nam preostaje za rekonstrukciju od Rugvice prema Hruščici. Evo, potrudit ćemo se u narednom vremenu, u idućim godinama da povedemo računa i o toj dionici koja je sad trenutno najgora, ali evo, prema Oborovu imamo u planu izgradnju nogostupa na kritičnim dijelovima, pogotovo u naselju Oborovo, tako da ovih zadnjih
2 godine, 2,5 fokusirali smo se upravo na ovu cestu prema Prevlaci. U Prevlaci smo uložili preko 2 i nešto milijuna kuna u proširenje samog nasipa, tako da evo, sad se moramo fokusirati na neke druge dionice u našoj općini Rugvica. Načelnik općine Mato Čičak pritom je podsjetio da bi do kraja godine trebale biti gotove i prometnice koje su raskopane zbog projekta vodovoda i odvodnje Zagrebačke županije. Joborovski kormorani u suradnji s općinom Rugvica i turističkom zajednicom općine, a uz podršku Zagrebačke županije i turističke zajednice Zagrebačke županije održali su još jedan uspješan spust rijekom Savom, 12. za redom. Ove godine je prijavljeno 27 čamaca, preko 120 ljudi koji će biti na vodi. Josip Škarika, inicijator spusta, zadovoljan je odazivom, ali i time što je ispunio svoj cilj. Zaljubljenik u rijeku, rođen u Trnavi blizu Save, prve dječačke ribičije i prva ljubav za rijeku. I evo sad u nekim zrelim godinama vraćam se na tu rijeku i vraćam mi svoj dug, vraćam se na svoju Savu. Znači da ju pokažemo onako kakva je, da ljude i djecu vratimo na nju i njezine obale. Vidjeli ste da i ovdje na Čamcu sad ima djece, pokušavamo s najmlađima raditi na tome, na očuvanju Save, da jednostavno žive ekologiju te rijeke i da se vrate na nju, da ju vole i da ju čuvaju i napravi čistu i bistru i da ju tako ostavimo našim naraštajima. Najveći izazov bio je nikad niži vodostaj. Nikad. A najniže što smo plovili smo na minus 160 vodostaja Rugvice, danas je Rugvica minus 254. Metar niži od najniže kojeg smo ikad prošli i to nam je predstavljalo mali problem. Jer doći ovdje uzvodno do otoka nije jednostavno, ima par kritičnih mjesta, tako da neki čamci s slabijim motorima, pogotovo oni koji nisu imali, nismo je mogli vući, nisu mogli doći do otoka. Ovo je za dečke koji znaju vodu ili ove domicilne dečke koji jako tu vodu znaju čitati, tu su doma i znaju svaki panj u njoj. Ne? Ali evo, mi imamo iskusne goste, imamo kapitana Novaka iz Lučke kapetanije Osijek koji je stari Dravski Vuk, imamo jednog Brezu iz Podravske Slatine koji živi na Dravi, to su isti ljudi koji imaju iskustvo i znaju pročitati ovu našu Savu. Bio sam tu puno puta i jako volim doći na Savu, pogotovo na ovaj dio. A inače mi pravimo regate na Dravi od Slatine, Sopija, tamo od 123 kilometra pa sve do ušća u Dunav, a išli smo do Vukovara, čak do Iloka. Nakon okupljanja na otoku Ljubavi, a prije polaska, sudionike spusta pozdravili su načelnik općine Mato Čičak i zamjenik župana Damir Tomljenović. Morao bih se zahvaliti prvenstveno zaslužnom čovjeku zašto smo se ovdje našli, a to je gospodin Škarika sa dosta ljudi iz Oborova i iz Rugvice koji su prije 12 godina organizirali prvi spust rijekom Savom. Prije je spust bio od Rugvice do Oborova, sad to radimo od Struge, od ovog našeg preljepog otoka do Oborova. Trajat će nekoliko sati. Evo, nadam se dobrom druženju, a cilj je da vratimo što više ljudi na rijeku Savu, što se kroz ovih 12 godina i uspjelo, ne samo uz pomoć joborovskih kormorana, nego i uz pomoć savskih lađara, malo i nas ko općine koji smo kroz ove sve godine to podržavali. Imamo razne aktivnosti na rijeci Savi, od čišćenja rijeke Save i svih drugih manifestacija. Evo, ove godine smo predvidjeli da bi kupili neke čamce kako bi mogli to raditi, a bez da posuđujemo od Gorice i okolnih gradova i općina. Tako da, evo, mislim da će u idućem periodu još puno toga biti na rijeci Savi, a nadamo se da će ova regata trajati još dugo. Puno više čamaca nego prošle godine, što mi je jako drago i dosta je ljudi ovdje se okupilo. Svima se zahvaljujem i mislim da će ovo biti jedan lijepi dan. Pa dojam je odličan kao i zadnji put. Malo sam iznenađen jer evo, često sam ovdje, često sam na Savi. Ovakav niski vodostaj još nisam vidio, ali opet ono što uvijek kažem, ono što sam vidio, jednu prekrasnu prirodu, jednu prekrasnu priliku za nas da razvijamo ovo područje i evo, zahvaljujem Mati Čičku, on se zahvalio svima osim samom sebi što i ne može, ali ja mu moram zahvaliti jer stvarno koliko općina Rugvica u sve druge aktivnosti koje imaju, a to zna u poduzetništvu, svemu ostalome, koliko se još bave i očuvanjem prirode, ništa drugo nego svakom čast.
Pa mi kroz čišćenje rijeke Save smo kroz ove godine uključili i naše vrtiće, našu osnovnu školu. Mi u osnovnoj školi imamo i jednu skupinu koja se bavi ispitivanjem vode na našoj rijeci Savi i oni su u tome jako, jako uspješni. Baš su sad imali ljetne igraonice na tu temu, tako da dosta nam pomaže i sama osnovna škola, ali i naša nova osnovana ustanova dječjeg vrtića koja će od jeseni imati 200 polaznika, mališana i evo, mi ćemo i njih uključivati jer to je ono bitno za budućnost da djeca dobiju pojam o rijeci Savi. Ja moram reći da prije 7-8 godina možda 80% stanovništva nije znalo da ovaj otok ovdje postoji, tako da evo, sad svi za njega znaju i dosta ih je bilo na njemu kroz razne manifestacije. Imamo tu u planu organizirati neke druge stvari poput koncerta ili nekakvih filmskih projekcija. Načelnik Mato Čičak zahvalio se i svim udrugama koje na različite načine brinu o rijeci Savi. Prvenstveno savski lađari koji puno toga rade na rijeci Savi. Evo, drago mi je što će ove godine u 9. mjesecu povodom dana općine ponovo biti ribarsko-lađarske večeri koje oni organiziraju, ali osnovali smo i edukativne udruge Horugva koje će se jednim dijelom baviti isključivo stvarima i organizacijom stvari na našem otoku i na samoj rijeci Savi. Imamo i puno jezera, tako da imamo puno toga za pokrenuti, ali evo, imamo dosta dobrih ljudi koji se uvijek uključe i koji su spremni pomoći svakoj našoj manifestaciji. Damir Tomljenović naglasio je i veliki potencijal Save koji još nije dovoljno iskorišten. Pa upravo to. Ja kažem, potencijale su nam ogromni, mi moramo očuvati svoju prirodu. Zagrebačka županija ima ustanovu Zeleni prsten gdje se brinemo o očuvanju prirode. Isto tako, evo, baš smo ovih dana podijelili gotovo 400.000 kuna ekološkim udrugama, dakle upravo udrugama koje se bave očuvanjem prirode i na svaki način ćemo ovo pomagati. Kažem, Sava prolazi kroz dobar dio županije, ali ono što je najbitnije, ona je stvarno jedan veliki potencijal koji u ovom trenutku tek počinjemo iskorištavati. I ovogodišnji spust Savom završio je u Oborovu na imanju Predraga Škarike, gdje je uz zabavni program tijekom dana održana i likovna kolonija likovne udruge Dugo Selo. Prošli tjedan održane su ljetne igraonice u Rugvici za djecu osnovnoškolskog uzrasta u organizaciji edukacijsko-razvojne udruge Horugva i u suradnji s općinom Rugvica. Organizirano je 7 različitih radionica, a posljednjeg dana radionice je posjetio načelnik općine Mato Čičak i zahvalio voditeljima i organizatorima. Najviše djece i ove godine okupila je vesela vatrogasna škola DVD-a Sop Hruščica. Voditelj ove radionice Tomislav Majer Kralj ističe da su djeca kroz igru i zabavu u 5 dana naučila zašto biti vatrogasac i što sve rade, a odradili su i svoje prve prave vatrogasne intervencije. Čak su bili toliko brzi da su prvi požar ugasili i prije dolaska pravih vatrogasaca. Znači, kroz ovih 5 dana prvenstveno smo upoznali djecu sa radom vatrogasne službe, upoznali smo je sa vatrogasnom opremom, zaštitnom, sa vatrogasnim spravama, za vježbu i tako dalje. Imali smo dosta puno igra koje su bile za djecu dosta zanimljive. Čak su više bili zadovoljni sa igrama nego sa samim učenjem opreme. Predstavili smo im požar F klase, to je požar ulja i masti, predstavili smo požar A klasu, požar krutina, imali su prilike sami gasiti pravi požar na improviziranoj ovoj maketi kuće, imali su priliku gasiti sa prahom. Lijepo zanimljiva akcija i prije svega moram zahvaliti kolegama iz DVD-a Oborovo i Rugvica na izuzetno lijepoj suradnji. Okupilo se puno djece, čestitam u ovom dobrom organizatoru DVD-u Sop Hruščica i njihovom zapovjedniku Majeru Kralju. Ovo je itekako dobra akcija, na taj način se puno djece prikupilo i evo, nadam se da dobar dio njih će ostati jedni pravi vatrogasci jednog dana koji će obavljati vatrogasnu zadaću. Mateo Levovin se zovem, bilo je jako super. Ne, njime je bilo strah.
Tomislav Majer Kralj pritome je zahvalio općini na pomoći u organizaciji radionica, ali i na proširenju prostora DVD-a SOP Hruščica, investiciji koja je upravo u tijeku. Da, zahvaljujući naše općine Rugvica i načelniku, uvidjeli su veoma aktivan rad ovog društva, konstantan rad preko 30 operativnih vatrogasaca i polako više etapa, jer se ne može odjedanput se krenula raditi ova naša garaža koja bi trebala sad uskoro biti gotova, a ujedno i očekujemo da ćemo i udomiti jedno vatrogasno vozilo za ovu garažu koja će nam puno pomoći u radu svim operativnim vatrogascima. Organizirane su i radionice rolanja, origamija i šaha. Ja sam Silvija Čitanović i ja mislim da je šah strateška igra za 2 igrača. Jesam, naučio sam neka nova i otvaranja i to. I to je u stvari jedan pokušaj da razvijemo interes za ovu društvenu igru koja je u sebe upila toliko ljudskog da je u stvari nemoguće izostaviti iz inventara ljudske civilizacije. To je igra koju igraju i bogati, i siromašni, i zdravi, i bolesni, u stvari svi oni koji imaju duha. Eto to. I nadam se da će se kod nekoga od njih razviti ljubav prema šahu, da će je zavoliti, da će uživati u toj igri. Mali ribolovci učili su pecati, a ekolozi istraživati svijet u kojem živimo. Prvi D, Adrijan, ja gledam šta je u listu, pokušavam naći nešto živi ovdje, ali u listu ima žive životinje ili neki pauki, tak nešto. To te jako zanima. Kakva je ovo linija? Svijekli. Promatrali smo lišće pod mikroskopom, jučer smo radili oblake, vrste oblaka, danas ćemo ispitivati tlo. Dakle, kakve vrste tla postoje na našem području i gledat ćemo također to kroz mikroskop. Djeca jako dobro reagiraju, vole raditi, dakle, te nekakve znanstvene podatke i u biti sami s rukama puno vole raditi. Male kuhare posjetili smo u kuhinji osnovne škole Rugvica. Mali, ali moćni, koji su svi jako zainteresirani za ovako nešto. I veseli, evo, u tu mojoj grupi. Jel tako? Šta smo im dali ono? Bolognese. Tako je i kolačiće. Rezali smo luk, miješali smo, kremast nam je ispod super. Šta smo onda rekli? Koji je ono začin bitan za bolognese? Paradajz je jako važan, ali to je povrće. Ali koji začin? Origano. Bravo, origano. Iza rukometaša Rugvice najuspješnija je klupska sezona u povijesti, uz brojne uspjehe mlađih kategorija koje su sudjelovale na 2 državne završnice u Poreču, stigao je uspjeh seniora koji su izborili ulazak u prvu ligu. Tim povodom načelnik Mato Čičak primio je igrače i trenere Miroslava Vicića i Hrvoja Džegumovića kako bi im čestitao na postignutim rezultatima i predao prigodne zahvalnice. Ovo je posljedica dugogodišnjeg rada rukometnog kluba Rugvica. Ja prije svega vama iskreno čestitam. Napravili ste posao koji vjerojatno nije napravio niko u Hrvatskoj. Nijedan, koliko znam, nijedna općinska rukometna ekipa nije u prvoj lizi. Čestitke i na svemu ovome što ste vi mlađi napravili. Pratili smo vas preko YouTube-a, jako ste nas malo inžicirali, ali dobro. Trener Miroslav Vicić zahvalio se načelniku Čičku na prijemu i pomoći u radu, te mu predao prsten prvaka i prigodnu majicu kluba. Što nas tijekom zadnjih godina prati uvijek i uvijek znamo da na njega možemo računati i mislim da smo opravdali ta očekivanja i ulaganja u naš sport. Zahvaljujem u ime kluba i u ime svih ovih igrača i trudit ćemo se da ne osramotimo općinu do godine da postignemo korektne rezultate. Već dogovaram s trenerima da se za sve sportaše Rugvičke koji igraju ekipne sportove kupe po 3 garniture dresova, tako da ćete biti još ljepše obučeni za iduću sezonu. Evo, maksimalno ćemo vas podržati u svemu što bude trebalo i još jedno veliko hvala i svaka čast na svemu tome što ste napravili. U ime igrača zahvalili su kapetani seniorske i kadetske momčadi Frano Vondruška i Nikola Ivanković. Pa tijekom cijele sezone smo baš bili svi ko jedan. Jednostavno smo disali, jednostavno to je, ne znam, osjećaj je bio neopisiv.
emocije su na vrhuncu bile i zato smo postigli to što jesmo. Kao što rekao Frano, disali smo svi kao jedan, trenirali smo dobro, što se pokazalo na kraju s tim rezultatom. Zahvalio bih se svima u ime kluba, svih igrača, načelniku pogotovo i svima koji su nas podržavali. Načelnik Čičak najavio je kako će rukometnom klubu Rugvica povodom Dana općine biti uručeno i javno priznanje za ostvarene sportske uspjehe. Bilo je to sve za danas iz općine Rugvica u panorami Zagrebačke županije.